Dobar dan, ovo je novi video tutorial o GIMP-u. Ovo je 11. tutorial po redu. Ovaj put ću govoriti o pravljenju brševa. Kliknut ću na ovaj tab ovdje i ovdje vidimo listu brševa koji su trenutno prisutni u mojoj verziji GIMP. Brševa možete praviti na više načina. I ima više vrste brševa. Ima animirani brševi. Sada ću vam pokazati kako izgleda, na primjer, ovaj ovdje animirani braš. Svaki sljedeći klik mišem je braš je drugačiji. Imate klasične braševe. Kao što je ovaj recimo. I imate color braševe. Također color braševi mogu da budu i animirani. I vrlo se lako postiže taj efekt, samo treba znati kako. Vidio sam neke tutoriale po internetu kako se prave brašovi. Mnogi od njih su nekompletni, pa ću pokušati u ovom tutorialu da napravim jedan kompletan postupak pravljenja brašova. Dakle, prvi način za pravljenje brašova je kliknete na ovaj tab sa brašovima i kliknete na ovu ikonu New Brush. Kao što vidite, već se pojavio novi braš i praktično već ste napravili svoj prvi braš ako ste to radili. Ovaj braš možete da editujete, znači ili klikom desnog tastera i edit braš, ili klikom na taj braš i klikom na ovu ikonu ovdje. Otvorit će se novi prozor i ovdje možemo da menjamo izgled našem brašu. Možemo menjati veličinu, ako je braš ovako četvrtast, možemo menjati broj ovih šiljaka, pa da ga napravimo kao recimo neku zvezdu. Hardness znači da će biti, ako je hardness na 1, znači da će ivica biti potpuno ravna. Ako smanjujemo hardness, onda znači da će biti poluprovidne ivice i bit će ovako meki prelazi. Aspect ratio, vidite, to je neki efekat aspekta. Znači aspect ratio dobijete ovako jedan efekat sa brašem. I tako da imate mnogo ovdje varijanti i alate da napravite svoj sobstveni braš. Imate i angle da menjate ugao braša. I spacing. Spacing znači to je prostor između dva braša kako pomerate miša, vidite kao u ovom primjeru. Što je spacing veći, veći će biti i razmak između kada držimo pritisnut taster miša. Stavit ću ga na 10 kao što je i bilo. Znači kad je 10, vidite, onda je maltene skroz spojeno, kako povećavam, bit će ovako neki efekt. To vam je bio prvi način pravljenja brašova. Brašove koje vam ne trebaju, možete izbrisati. Dakle, kliknem na braš koji mi ne treba i ovo ikonu ovdje delete braš. I delete. Sljedeći način za pravljenje brašova je pravljenje klasičnih brašova koji možemo napraviti od neke siluete, na primjer izgleda kao ova ptica ili kao krug ili kao ova tekstura na primjer ovdje. Sad ću da napravim jedan novi braš, File New. Izabrat ću veličinu u pikselima ovog braša kojeg ću da napravim, recimo 20x20 piksela. I u Advanced Options ovdje biramo vrstu braša. Dakle, ako izaberem RGB color, braš će biti unapred definisan sa bojama i nećete moći kasnije da promenite boju tom brašu. Znači, sad ću da vam pokažem kako to praktično izgleda. Dakle, stavit ću 20x20 za veličinu braša. RGB color ću da stavim kao prvi primjer i popunjavanje pozadine će da bude transparency. Dakle, bit će providna pozadina. I OK. Evo, dobili smo
sliku 20x20 piksela. Sad ću da nacrtam neki brush koji će biti sastavljen od nekoliko tačkica. I bit će u različitim bojama. Znači, krenut ću od crvene. Ja ću staviti crvenu. Zatim neka bude žuta. Zelena. I recimo plava. Ovako sličicu ću da snimim, file, save as, u brush folder GIMP-a. Vidite na ekranu, znači u Windowsu i u Linuxu gdje se koji folder nalazi. Dakle, idem u aktivnog korisnika, zatim kliknem na GIMP 2.6, pa na brushes. I ovdje gore ću da dam ime ovom brašu, nazvat ću ga test i .gbr, pošto su ekstenzije za brašove u GIMP-u gbr, i kliknut ću na save. Ovdje može da se zada spacing sam objasnio malo pre, stavit ću ga recimo na 20 i opis GIMP brush. Ja ću staviti test GIMP brush i kliknuti na save. Ovo nam više ne treba. E, dakle, kada ovako napravite brush, morate da kliknete na ovu ovdje ikonu Refresh Brushes da bi se osvežili custom brushevi. Evo ga naš brush ovdje. Sad ću da kliknem njega da bi ga izabrao i vidite, sad ću da zoomiram. To izgleda ovako. Dakle, sad kad bih hteo da promenim boju, neće moći da se promeni boja i dalje će da bude brush u koloru. I to je razlika u odnosu na ove klasične brushove gdje možete menjati boju. I ovaj custom brush, naravno, možete izbrisati na isti način koji je onaj brush malopre. Dakle, kliknem na brush i kliknem na ovu delete brush. I delete. Sada ću vam pokazati još jednu vrstu brusha. Dakle, ove klasične brushove gdje možete da menjate boje kako želite, recimo ovako kao u ovom primjeru. To radite na sličan način. File, new. Opet ću da stavim 20x20 piksela. Otvorit ću Advanced, umjesto Color Space, umjesto RGB Color, stavit ću Grayscale i Background Color će biti White, dakle bela pozadina, i OK. Ovo ću sad malo da zoomiram i sada ću da napravim jedan custom brush. Naprimjer ovako nešto. Kao broj 3 i sačuvat ću ga, file, save as, isto u user GIMP 2.6 brushes i dat ćemo ime test.gbr i save. Opet save, ovo nam više ne treba, opet ovdje znači mora refresh. I evo ga, ovaj brush što sam ga sada napravio. I dakle, sad ovom brushu koji je napravljen na ovaj način, možemo menjati i boju. To je što se tiče brushova koji nisu animirani. Dakle, sada ću da napravim animirani brush. File, new. 30x30 će biti dimenzije, grayscale i color space, i pozadinska boja će biti bela.
I ok. Prvo ću da napravim još 4 layera, zato što animacija radi na tom principu. Svaki layer je jedan frame animacije. Naprimjer, stavit ću brojeve ovdje. Ovo će biti 1. Ovo mero će biti 2. 3. Četiri i ovdje broj 5. Svi layeri moraju da imaju transparenciju, tako da ću kliknuti desnim tasterom i add alpha channel. Add alpha channel. Layer koji nema alpha kanal ima ovako malo deblja slova. Layer koji ima alfa kanal ima malo tanja slova i po tome se razlikuje. Add alfa kanal, evo kao što vidite, sada svi layeri imaju alfa kanal. Sada ću da sačuvam ovaj brush, save as. Opet ću da uđem u gimp.gimp 2.6 i u brushes folder. I nazvat ću ga test.gih. Animirani brašovi u GIMP-u imaju ekstenziju GIH. I save. Ovdje mi se sada nude neke opcije. Imam spacing. Onda ću ga povećati na 50. Opis stavit ću test. Veličina ćelije 30x30, to ne diramo. Broj ćelija, to znači broj frame-ova u ovom animiranom brašu koji treba da odgovara broju layera. Dakle, imamo 5 layera, 5 ćelija. Dimenzije se odnose na ove opcije ovdje. Maksimalno ih je 4. Meni će biti dovoljno sad samo jedan. Pošto imamo 5 frame-ova za ovaj animirani brush, stavit ću ovdje broj 5. Ovdje imamo neke dodatne opcije. Dakle, pressure, x tilt i y tilt se odnose na to ako imate olovku. Velocity je brzina pomeranja miša, odnosno olovke. Random je slučajna animacija, dakle, po slučajnom izboru će biti birani frame-ovi za animaciju. Angular, nisam siguran, to ne znam što znači, to moram da probam. I incremental, to znači da će ići redom. Ja ću staviti random i kliknuti na save. Kliknut ću sada na dijalog za brašove i kliknut ću na refresh da se učita novi braš. Evo ga ovdje. Kao što vidite, animirani brašovi imaju mali crveni trouglić u donjem desnom uglu. To ima i ovaj, i ovaj braš, i ovaj braš. I dakle, svi ovi koji su animirani, oni imaju mali crveni trouglić. Sad ću da zatvorim ovaj prozor, pošto više ne treba. I napravit ću novi, malo većih dimenzija, da bismo probali braš. Dakle, kliknut ću na ovaj braš. Evo vidite kako klikćem, tako se menjaju, ovdje se napravi brojeve, ali možete da napravite i bilo šta što će biti animiran. I kad pomeram miša, menjaju se sličice u ovom animiranom brašu. Meni ovaj braš više ne treba, pa ću ga izbrisati. Vidite. Sada ću vam pokazati kako da napravite color animirani brush. Kliknut ću na File New, opet ću da stavim 30x30, dimenzije za novu sliku. U Advanced Options, dakle, treba ide RGB color i background color treba bude transparency. Znači, slično kao kod neanimiranih brusha. I kliknut ću na OK. Ovo ću malo da raširim i da zoomiram. Kliknut ću na
layer dialog i duplirat ću ovaj layer također, da ukupno imam 5 layer. Znači napravio sam 5 kopije. Sada ću da nacrtam, ovog puta neću sa brojima da se igram, već ću da recimo animiram da svaki klik mišem bude druga boja. A neka prvi klik bude crna. U ovom layeru. U ovom layeru ću staviti da bude plava. U ovom sljedećem layeru neka bude crvena. S tim što mogu malo i da pomerim u donji desni ugao. Sljedeći žuta. Nek bude recimo ovdje. I na kraju ćemo staviti zelen. Ovdje. I kliknut ću na OK, ovo više ne treba. Sada ću da sačuvam ovaj layer, file. Odnosno, sada ću da sačuvam ovaj brush, save as. U brush folder, naravno. A opet ću ga nazvati test.gih. Ovdje ću ostaviti parametre kakvi jesu, samo ovdje treba da podignem na 5. I nek stoji random. I save. Ovo više ne treba. U opcijama za brašove, kliknut ću ovdje na refresh brushes, da nam se učita novi brush. Samo imamo DB. Ne, trebalo bi da i ovaj. I to je naš novi brush. Znači imamo male kružiće koji menjaju boju kako pomeram miša. I svaki klik je druga boja. Verovatno ste se pitali u brush dijalogu čemu služi ovo prazno polje. To prazno polje na početku je sličica iz clipboarda. Dakle, sad ću da učitam neku sliku. Bilo koju sliku. Naprimjer ovu. I sada ću u clipboard da iskopiram jedno parče. Recimo, ovako. I edit, copy. Kao što vidite, pojavilo se ovdje to malo parčence slike koje sam iskopirao u clipboard. I dimenzija 347x303. Sada kad izaberem ovaj brush iz clipboarda, odnosno prvo mora ovo, pa izaberem brush iz clipboarda. Evo vidite. Dakle, dobijem brush koji se direktno poziva iz clipboarda i tako možete bilo koju sliku ili parče slike da stavite u clipboard i da vam to služi kao neki privremeni brush, jer ovaj brush će da se izgubi čim prvi sljedeći put. Naprimjer, izabrat ću sad neku drugu parču, recimo ovo. Recimo ovdje parčence, edit, copy, i automatski će ovaj ovdje brush koji je u stvari clipboard, privremeni brush, automatski će da se promeni. Također ovaj brush će da se izgubi i kada, opa, došlo je, pogrmi napolju. Također ovaj brush će da se izgubi i kada isključite GIMP. Tako da je ovo kao neki privremeni brush i time bih završio priču o brašovima. Hvala na pažnji i doviđenja.